Dakle, na tuba koja je bila zapečaćena sa gipsanim čepovima i samo otvaranje je, vidjet ćete u filmu, išlo podosta teško, s obzirom da su unutra bili složeni, da su unutra bila složena 4 dokumenta, jedan zapis i jedna bilješka. Se zajedno s njima i nadam se da će iz ovoga otkrića izići još puno dobrih i puno različitih i znanstvenih istraživanja i na taj način da ovo neće pasti u nekakav zaborav. Dakle, jedan dan morala provesti u komori u specijalnim uvjetima, vlažnosti i tako dalje, kako se taj paket ne bi šokirao, kako bi se mogao opustiti. Nakon toga su naši stručnjaci razvili taj papir bez ikakvih problema i ti svici, čije ovdje možete dakle kopije vidjeti, izgledaju kao da su jučer pisani. Savršeno su dakle odmotani, sačuvani, oni će biti dakle pripremljeni za izlaganje u Franjevačkom muzeju. Da, ovoga negdje je uvijek potrebno imao sreće, vidnosti da to dođe do naše generacije. Drago mi je da su se i prati uspjeli svoju ovoga veliki uspjeh i sreću. Kao što sam rekla, ovaj dokument koji je pisan 38. zajedno s njim su stavili i sva ova tri prethodna. Znači iz dviju prethodnih restauracija, iz 1883. i iz 1858. Što se tiče namirnica, to ovdje piše, pardon, ovdje. Zahvaljujem se još jednom pramati na prijevod, odnosno preračunavanje. Znači, govedine koštala, to zanima se u detalje. Govedine 9 krajcara, to je oko 105 kuna. To kilogram ili? Kupirat ćemo. Teletina isto toliko, piletina oko 275 kuna. Kruh je težio 7 lota. Banatska pšenica koštala je 3,5-6 gudena, to je oko 1520 kuna. Vino 14 krajcara oko 160 kuna. Evo da sad sve ne čitam. I kava je koštala 32 krajcara, odnosno 365 kuna. Kila. I 100 kuna. Nedjeljom je bio plaćen na 40 krajcara dnevno, to je oko 455 kuna, a naučnik na tornju je plaćen oko 900 kuna dnevno. Ove informacije su obnove tornja iz 1883. i 1938. Znači, za te obnove nismo znali.